Serbia. Yeah. Really? Do you know where is it? Da ću se popeti na Burj Khalifa. Znači samo da se ohladim. Daj nam arapa, daj nam arapa, daj nam arapski. Vidite šta sam parkirao ovdje. I gdje ste bre braćo i sestre, sa vama naravno vaš omiljeni youtuber, niko drugi nego ja. I danas braćo idemo na jedno malo veće putovanje, idemo na drugi kontinent, da budem precizniji tačno. Idemo u Dubai. Tako da ne duži mnogo video, zapratite me na Instagramu. Mi sad naravno nećemo kolem ići u Dubai, idemo avionom. Tako da idemo sad na aerodrom i vidimo se na aerodromu. Evo, čekinovali smo se. Sada smo tu na izlazu jednom. Za danas ću samo da vam pokažem apartman jer smo baš kasno došli, tako da ajde krenemo od WC-a, od moje omiljene prostorije. Je, ovo sam ja, umoran previše, moja omiljena stvar, tako da nećemo se puno zadržavati u WC-u, šalim se ja malo. Ovdje je krevet, vidite samo koliki krevet, samo za mene, nažalost, tako da da. Fin apartmančić, ja sam već tu razvukao svoje stvari, tako da ono, a pogled je malo bez veze, pogled ništa posebno, mislim posebno je zato što je samo moj odraz u njemu, ha. Inače, hotel se nalazi na samom početku ostrvu Palm Jumeirah, znači to je ono prepoznatljivo ostrvo, u ostalom vidjet ćete sutra, sad odu da se tušnem i idem da spavam. I evo braćo, probudili smo se, tako da 28 je, spremni smo za nove pohode, tako da ne gubim puno vreme, idemo sada napolje da izađemo. I braćo, jedna stvar koju ćemo odraditi, nije u pitanju ni Wiz Khalifa, ni Mia Khalifa, nego Burj Khalifa, najviša zgrada na svetu i jedna od najlepših fontana na svetu, nalazi se ovdje ispred Burj Khalife, tako da prva atrakcija je, kao što sam rekao u jednom od intervjua, da ću se popeti na Burj Khalifu. Naravno, sve to tako blizu, a tako daleko, zato što možemo samo da se popnemo na 125. i 4. sprat, tako da ne gubimo puno vreme, nego da idemo polako do Burj Khalife, braćo. Inače, dosta njih se popelo na sam vrh, kao što su recimo glumci Tom Cruise i Will Smith, i ona legendarna reklama, znači, gdje je stjuardesa bila na samom vrhu, pa kad je avion gore prolazio iz Fly Emirates kompanije, tako da, da, inače jako lepo izgleda ovdje, sve ovo, ovaj Dubai Downtown, kako već se zove. Mogu vam reći da sam na skoro svakoj zgradi izvalio da piše ovo Emaar, koja je taj batica ne znam, ali saznaćemo. I da, morali smo da se vratimo u Dubai Mall jer je tamo taj zvaničan ulaz za vidikovac na Burj Khalifi. Evo kako malo izgleda taj Dubai Mall. A ovdje je jedna mala maketica Burj Khalife, a tamo pravo je zvaničan ulaz za posetu Burj Khalife, gdje ćemo pokazati online kartu koju smo kupili. a ovo je jedan od najbogatijih ljudi u Dubaju i zapravo vladar Dubaija, a to je Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Kao što sam i rekao, vladar Dubaija je jedan možda i od najbogatijih ljudi na svetu koji je pokrenuo izgradnju Dubaija. Ovdje sad imamo neku malu pričicu o Burj Khalifici, tako da pročitajte. A sada smo ušli u jedan od najbržih liftova na svetu. Bukvalno u sekundi prođe 3 sprata i tako da smo za nepuni minut bili na 124. spratu Burj Khalife. We are the top of Burj Khalifa. Znači na vrhu smo Burj Khalife. To je sve na vrhu, baš vrhu, ali da, jasno vam je da se nalazimo. Wow. Gledao sam kad nema previše ljudi i dobro je pa nema previše ljudi da mogu da se snimam i slikam. Dakle, idemo sad u krug da vidite šta je sve nafta napravila. Evo, vraćao pogled. Eto šta je sve nafta izgradila, vrati, i bogati šejci od nafte. Ceo čitav grad, vrati, a da ne pričam koliko još ima gore. Mi smo negdje na polovini, na 400 i nešto metara, gledajte koliko još ima gore do vrha. Tako da, jako izvanredno ovo deluje. Sad ćemo malo da bacimo pogled na more. Da se ne vidi baš najbolje, ali dobro. Wow, vidite, ovaj zgrad ima bazen, ono na vrhu i to na sredini. Wow. Samo kad pomislite, braće, da ovo ništa nije bilo do skoro pre 40 godina, a već smo uveliko tad gradili u Srbiji, a oni bili su totalno nerazvijena zemlja, a pogledajte sad šta su sve izgradili. Tako da to je jako jedan veliki uspeh i jako se divim tome. I da, brate, ovo mi je isto jedan od snova i želja da dođem do Burj Khalife, pa ima sigurno jedno 10 godina kad sam ja skontao da je to najviše zgrada na svetu. I da, baš sam srećan što se ovdje nalazim. Sada će da idemo na 125. sprat, ovo je 124. tako da ne gubimo puno vreme. Idemo gore. Idemo i na taj 25. sprat. Da vidimo šta se tamo krije, ali verovatno je sve isto. Ovdje je vidikovac, to je eto kao sveže. Mada je vrućina, brate, prava. E, a sve miriše, sve se održava, sve je lepo. Tako da ono, aj kako da ne bude kad dnevno ovdje prođe. Možda vidite koliko dnevno prođe ovdje turista, znači mora da se održava. Evo i odavde opet možemo da vidimo raznorazne arhitektonske poduhvate. Stvarno, svaka im čast, znači. Mislim, svi im u svetu skidaju kapu za ove poduhvate. Evo odavde možemo malo bolje vidjeti ovu zgradu sa bazenom. I evo, na svakoj zgradi piše Emaar. Evo ovdje. Baš nevjerovatno. Emaar, odnosno Emaar Properties, je emiratska multinacionalna kompanija za razvoj nekretnina koja se nalazi u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. To je javno akcionarsko društvo koje se kotira na finansijskom tržištu Dubaja i ima vrednost od 15,5 milijardi dolara. Pogledajte sad ovdje, na svakoj zgradi, svaka zgrada ima po jednog Emaara na sebi. Zanimljivo. Da li bi volela da ti pokažem svet sa vrha Burdž Kalife? Da, evo ta fontana čuvena. Gledajte kolika je zapravo ta fontana. Ja sam u šoku, brate. Jedan od snova mi se ostvario, a to je da dođemo na vrh Burdž Kalife. A mislim, polovično se ostvario sam zato što smo samo na pola Burdž Kalife, ali da. Kako bi sad skočio ovu fontanu, znači samo da se ohladim. Doduše ovdje je klimatizovano, ali opet kad izađemo napolje bit će pakleno. Evo, kupili smo neke suvenire. Je, ovo je za mene, Burdž Kalifa, da je stavimo negde u sobicu. A za ostale, evo po dva magneta. E, ne znam koliko mi je izašlo, 110 dirhama, koliko mi je to evra, ne znam. Da, evo da vam pokažem, znači, arapske pare. Daj nam Arapa, daj nam Arapa, daj nam arapske. Evo kako izgledaju te njihove pare, dirhami. Eto. Yeah. Evo, samo pogledajte šta sam sve kupio za nekih 15-ak eura. Znači ima raznoraznih nekih njihovih grickalica. I evo neke zanimljivosti koje nisam imao prilike da vidim ovdje u Srbiji, a evo ga i neki srpski proizvod, a to je neka pileća pikan pašteta. Znači kad sam vidio da piše srpska zastava, rekao moram da kupim. I još neki napici, bezalkoholni uglavnom. Tako da, habibi, come to Dubai, yeah! I evo došli smo, braćo, na plažu. Vidite kako ovdje ima lepo ovaj drvored sa palmama, plaža je iza nas, ali pre plaže znači morate obavezno da se namažete nekim kremama i to faktor 50, znači onaj najjači. Ja sam uzeo znači ovu kremu, Eucerin, bolje uzmite neku bolju, jaču, faktor 50 i uzeo sam neku malu kremicu za lice. Ovo obavezno, znači kad idete negde po gradu da šetate, znači obavezno ovu malu uzmite za lice. A evo kako izgleda ta privatna plaža, tamo je Dubai Marina, a ovo je ta plaža na Palm Jumeirah. Too far. You are too far, I can't take. Okay, no problem. GoPro 10. You are a YouTuber? Yes, in Serbia. In Serbia? Yeah. Really? Do you know where is it? No, I know Serbia, it's in World Cup, yes? In Europe? No, and World Cup in Qatar, yes or no? No, Qatar, Europe... It's very, very good man. Thank you. Where are you from? I am from Saudi Arabia. Oh, you are close to here. Yes, very, very close. I know where is it. Yes. Eto, videli ste malo iz vode, znači upoznali smo drugara iz Saudijske Arabije, yeah! Idem da ostavim ovu kameru jer ne mogu baš da snimam sa njom zato što on upašće mi u vodu, vrate, posle pirinač neće da ga spasi. To je taj život u Dubaju, vrate, jedemo paštetu i neke grisine, ono, umjesto hleba, tako da da, puko sve pare, a za hranu ko šiša. Evo. Vidite šta sam parkirao ovdje, šalim se, znači prvi put malo da imamo nešto luksuznije ovdje da vidimo, pitanju je Lambo, ali ovdje prolaze tako da neću se nešto puno zadržavati, samo eto malo da vidite kako izgleda i ovaj spoiler, da uzmem da mu snimim od pozadi. Yeah, evo i motorčina, fino. U oči mi je upala ova pink boja ovog vozila koje izgleda na G klasu, G63, ali zapravo uopšte nije. Pogledajte samo interijer, uopšte ni prozori nisu zatamljeni, a samo pogledajte veličinu vozila, jasno vam je da je to mnogo manji automobil nego što je zapravo G klasa jeste, ali kao što vidite ovo je reklamno vozilo. Neki random slupan Bentley. Gledaj što mu je branik otišao, da li možda se zakačio na ovo, šta znam, ali da, baš ga je ono sredio do ja. Nekih sat i po šetanje kroz Palmu i evo vidite kakva je majica, tu u večernjim satima, znači ne noćnim, večernjim satima, ono predvečer totalno sam mokar.